Budućnost Socijaldemokratske partije iz dana u dan sve je neizvjesnija. Predsjednik stranke Peđa Grbin pokrenuo je pravi rat raščišćavanja unutar stranačkih redova. U cijeloj državi isključeni su brojni članovi, većinom zbog neplaćanja članarina, a neslaganja su dovela čak i do raspuštanja gradskih organizacija u pojedinim gradovima. U isto vrijeme iz kluba zastupnika potpisuju zahtjeve da se ne isključuju članovi, pa bi takav potez mogao dovesti do stvaranja dva socijaldemokratska kluba. Cijelu situaciju prokomentirali su iz lokalnog SDP-a. Pa evo, svakako situacija nije idealna i traje već duže vremena, to sigurno nije nešto što veseli naše članove, međutim evo vidimo da se stvari možda čak i pomiču, riješena ova situacija sa saborskim klubom. Tako da evo ja se nadam da će se SDP konačno prestati baviti samim sobom, ćemo se početi baviti bitnim temama i da je to sigurno u interesu građana. Hoće li napeta situacija u ljevici koju će očito morati presjeći oštra ruka glavnog odbora napraviti čistku i u dubrovačkim redovima SDP-a? Pa evo ja nemam, moram priznati da nemam uvid u to što se događa sa članstvom, međutim pratit će se svi pravilnici stranke i mislim da će se po tome postupati. Nadam se da neće doći do isključenja, nadam se da neće mjere biti tako rigorozne, jer već vidimo da se dosta smanjilo članstvo zbog tih stvari. Iako je primarni cilj svake stranke zadržati jedinstvo i gledati u istom smjeru, Tropana smo pitali s kojom stranom podijeljene ljevice dijeli isti smjer gledanja. Pa ja osobno mislim da će SDP opstati u ovom modelu kojem sada jest i da ćemo svi izaći jači iz ove situacije. Sigurno je dobro da se ovo događa sada, se ne događa godinu ili dvije godine dana prije izbora. Tropan se osvrnuo i na činjenicu kako bi ovo vrlo lako mogao biti početak kraja SDP-a kakvog poznajemo. Pa evo, o tome se priča već, ja mislim, 10-15 godina da je ovo početak kraja SDP-a, međutim, evo, kao što vidimo, u anketama smo i dalje druga opcija u Hrvatskoj i tu ćemo i ostati. Prokomentirao je planove za nadolazeće unutar stranačke izbore, te hoće li njegovo privođenje imati utjecaja na odluku o kandidaturi. Pa evo, ja se planirao kandidirati, međutim, okolnosti se u međuvremenu promijenile. Pa sigurno da su utjecala, međutim, evo, sjećemo sa povjerenikom i o tome će se u budućih par dana odlučivati. Hoće li ovakav unutar stranački raskol biti cijena koju će SDP morati platiti da bi se profilirali isključivo oni koji dijele identične stavove, ali hoće li gradnja novog SDP-a početi plaćanjem članarina, tek preostaje za vidjeti.